razgovaramo o tome, dakle uopće to nije predmet razgovora, isključivi predmet razgovora i dogovora koje imamo je organizacija prosvjeda. I kada to ne bi bilo tako, onda bismo kompromitirali cilj koji želimo postići. A taj cilj je da damo građanima mogućnost da jasno i glasno kažu Plenkoviću i HDZ-u što misle o smjeru u kojem oni vode ovu zemlju. Samo to. Ako to nije dovoljno velika vijest, možemo čačkati neke druge. Ali ne, po meni je to dovoljno velika vijest. To je najveća vijest. I postaće najveća vijest.